Zamislite ovo. Stojite u sobi punoj ljudi, na vjenčanju, networking, događaju s visokim ulozima ili možda samo u mirnom kutku kafića na prvom spoju. Početna razmjena ide dobro. Otpjevao Lasi ples. Pitali ste odakle su, što rade i kako poznaju domaćina. Ali onda se to dogodi. Zrak u sobi odjednom postane težak. Hladan, zagušljiv zid tišine spušta se između vas. Vaš mozak počinje vrištati, mahnito skenirajući prazan tvrdi disk, tražeći bilo što, šalu, vremensku prognozu, slučajnu činjenicu o svemiru, ali nema ničega, samo praznina. Osjećaš kako ti puls lupa u vratu. Lice ti se zagrije. Posežeš za telefonom, ne zato što imaš poruku, već zato što ti je potreban štit da sakriješ svoj društveni poraz. Svi smo to prošli. To nazivamo socijalnim zamračenjem. Većina ljudi misli da im se to događa zato što su dosadni ili zato što im nedostaje neki ekstrovertirani gen s kojim su trebali biti rođeni. Misle da su jedini koji se utapaju u tišini. Ali evo šokantnog trenutka koji mijenja sve, istine od koje si bježao. Ne uspijevaš zato što si nespretan. Ne uspijevaš zato što te užasava biti stvaran. Tvoja pristojnost je kavez. Zapravo, tvoja obsesija sigurnošću i ljubaznošću upravo je ono što uništava tvoje veze s drugima. Cijeli si život pokušavao ne reći nešto pogrešno, a pritom si onemogućio reći išta vrijedno slušanja. Paraliziran si samo nametnutim zatvorom društvenih pravila koje vrhunski komunikatori ni ne priznaju. Sigurnost je polagana smrt karizme. Ako si spreman prestati biti promatrač vlastitog života, obrati pažnju, jer jednom kad vidiš nevidljivu arhitekturu pravog razgovora, više se nikada nećeš vratiti na to da buljiš u svoje cipele. Godinama ti govore da je čavrljanje razmjena informacija. To je laž. Čavrljanje je emocionalna izviđačka misija. Nekad sam bila osoba koja bi doslovno uvježbavala uvodne rečenice pred ogledalom u kupaonici prije nekog događaja, misleći da mi samo treba bolji scenarij. Osjećala sam se društveno slomljeno, kao da mi nedostaje neki softver koji su svi ostali preuzeli pri rođenju. Osjećala sam se kao duh u stroju. Ali onda sam shvatila da ljudi kojima nikad ne ponestane tema za razgovor ne slijede nikakav scenarij. Oni jednostavno vide ono što ti odlučuješ ignorirati. Nisu pametniji od tebe. Samo imaju niži prag za iznošenje vlastitih misli. Prestali su filtrirati i počeli su živjeti u sadašnjem trenutku. Razmisli o posljednjem putu kad si se osjećao zaglavljenim. Tvoj unutarnji senzor vjerojatno je radio prekovremeno, filtrirajući svaku tvoju misao prije nego što bi dospjela na površinu. Sjetio si se neke teme, procijenio je prebanalnom i odbacio je prije nego što si je uopće izgovorio. Tražio si dijamant dok si sjedio na rudniku zlata. Zaustavi se odmah. Taj filter je jedina stvar koja stoji između tebe i potpune društvene slobode. Vrhunski komunikatori nemaju bolje misli. Oni samo ne ubijaju svoje ideje prije nego što se rode. Perfekcionizam je samo društvena anksioznost u odjelu. Kada shvatiš da je svaka riječ koju netko izgovori zapravo karta cijelog njihovog svijeta, pritisak da izmisliš temu nestaje u trenu. Pogledaj riječi koje ti se upućuju. Svaka rečenica je tkanje skrivenih vrata. Ako vam netko kaže da je išao planinariti kako bi pobjegao od stresnog tjedna u uredu, ne govori vam samo činjenicu. Predavaju ti svoje ključeve. Ne moraš tražiti novu temu. Tema je već u sobi. Samo moraš prestati prolaziti pored vrata koja ti otvaraju. Jesu li umorni od svog posla? Vole li planine? Zašto im je potrebno bježanje? Problem nije u nedostatku stvari za reći. To je tvoje odbijanje da prođeš kroz vrata koja su ti otvorena. Većina ljudi je toliko zauzeta razmišljanjem o svojoj sljedećoj rečenici da potpuno propuste poziv. Ali neka nam bude neugodno na trenutak. Jesi li još uvijek sa mnom? Jer većina ljudi će ovo poslušati i pomisliti, u redu, postavit ću još pitanja. To je zamka. Pitanja su za policajce. Izjave su za prijatelje. Ako samo pitaš zašto i gdje, nisi sugovornik, već ispitivač. Nitko ne želi imati osjećaj da je pod reflektorima dok pokušava uživati u piću.
Ovdje se amateri odvajaju od arhitekata. Tajna zbog koje će netko imati osjećaj da te poznaje već 10 godina, a prošlo je manje od 5 minuta, nije u postavljanju pitanja. Tajna je u odražavanju. Ne moraš kopat. Samo trebaš osvijetliti ono što su ti već pokazali. Umjesto da pitate čime se bavite na poslu, što je najmučnije pitanje na planetu, pokušajte nešto primijetiti. Reci, činiš se kao netko tko uspijeva u okruženjima pod visokim pritiskom. Pretpostavljam da tvoj posao nije baš posao od 9 do 5 za stolom. Primijetite što se upravo dogodilo. Nisi postavio pitanje, bacio si udicu. Ako ste u pravu, bit će impresionirani vašom intuicijom. Ako griješite, iskoristit će priliku da vas isprave i kažu vam tko su zapravo. U svakom slučaju, oni govore, a ti upravljaš brodom. Daješ ime njihovoj neizrečenoj vibri. Kada etiketirate nečiju stvarnost, zaobilazite njihov logički um i idete ravno u njihovu emocionalnu srž. Postajete društveni arhitekt, netko tko ne samo da sudjeluje u prostoriji, već gradi samu atmosferu kojom svi ostali dišu. Osjećate li već promjenu? Ovo je trenutak kada se većina ljudi uplaši. Misle, ako ne postavim pitanja, što ako mi ništa ne odgovore? Taj strah je tvoja ovisnost o sigurnosti, koja ponovno progovara. Prava društvena moć dolazi iz tvoje sposobnosti da podneseš prazninu. Naučeni smo gledati na tišinu kao na neuspjeh, prazninu koju treba ispuniti bukom. Ali u svijetu komunikacije visokog statusa, tišina je vakuum koji iz ljudi izvlači istinu. Kad netko završi rečenicu, nemoj žuriti da popuniš prazninu. Daj tome 2 sekunde, samo 2. Pogledaj ih u oči, lagano klimni glavom i pričekaj. Taj mali džep bijelog prostora tjera drugu osobu da zagrabi dublje. To daje do znanja da zaista obrađuješ ono što su rekli, a ne samo čekaš svoj red za govor. Tišina nije nedostatak stvari za reći. Ona je krajnji dokaz da si zadovoljan samim sobom. Ovo nije samo o tome da postaneš bolji u razgovoru. Ovo je promjena identiteta. Prelaziš iz osobe koja treba da razgovor dobro prođe u osobu koja čini da razgovor dobro prođe. Većina ljudi provede život nadajući se da će drugi biti zanimljivi. Društveni arhitekt odlučuje biti zainteresiran. Postoji duboka razlika. Jedan je žrtva okoline, drugi je njezin stvaratelj. Ne trebaš uzbudljiviji život da nikad ne ostaneš bez tema za razgovor. Ne moraš se popeti na Everest ili osvojiti Nobelovu nagradu. Samo trebaš biti znatiželjniji prema osobi ispred sebe nego što se bojiš njezine osude. Evo mentalnog udarca koji trebaš čuti. Osoba s kojom razgovaraš jednako se boji biti dosadna kao i ti. I oni traže teme za razgovor. I oni se bore sa svojim unutarnjim cenzorom. Kada počneš primjećivati povezanost, kada prestaneš ispitivati i počneš zrcaliti i kada ovladaš tišinom, tada ne razgovaraš samo. Ti zapravo izvodiš spasilačku misiju. Spašavaš ih od iste društvene anksioznosti koju si i sam osjećao. Više nisi samo gost na zabavi. Ti si osoba zbog koje se isplati doći na zabavu. Prestao si biti potrošač društvene energije i postao njezin izvor. Cilj nikada nije bio biti najglasnija osoba u prostoriji. Cilj je bio biti najprisutniji. Kada odeš iz razgovora, druga osoba ne bi trebala misliti "Vau, imao je tako sjajne priče." Trebala bi misliti "Vau, osjećao sam se odlično razgovarajući s njim, njom." To je najviši oblik društvenog majstorstva. To je spoznaja da razgovor nije predstava tvog ega. To je dar tvoje pažnje. Igrao si ovu igru na najtežem modu pokušavajući biti zanimljiv. Prebaci se na lagani mod i jednostavno budi zainteresiran. Prestani biti pozadinska buka vlastitog života. Ako si stigao ovako daleko, već si dio malog postotka ljudi koji su spremni zaviriti ispod površine ljudske interakcije. Ne učiš samo savjete. Ti prekodiraš svoj društveni DNK. Izađi danas, ne sutra, danas, i pronađi jednu nit u ležernom razgovoru. Povuci to. Ne sudi o tome. Samo vidi kamo to vodi. Otkrit ćeš da je svijet puno glasniji i puno gostoljubiviji kada prestaneš pokušavati biti siguran i počneš pokušavati biti stvaran. Ako ste spremni u potpunosti preuzeti ulogu društvenog arhitekta, napišite to u komentarima.
Daj svijetu do znanja da si završio s time da budeš gledatelj. A ako želiš saznati fizičke tajne, promjene u govoru tijela koje te čine karizmatičnim i prije nego što išta kažeš, moraš pogledati ovaj sljedeći video. To je nedostajući dio slagalice. Većina ljudi umre u tišini koju su se previše bojali prekinuti. Nemoj biti jedan od njih. Pretplati se kako bi se pridružio arhitektima. Vidimo se u sljedećem videu.